Dakle, idem u Austriju u posjetu i na poziv austrijskog ministra vanjskih i europskih poslova, potpredsjednika vlade, gospodina Spindeligera. U okviru tog posjeta primit će me i austrijski predsjednik. Razgovarat ću i sa predsjednicom parlamenta i predsjednikom Europskog odbora u parlamentu i susrešću se sa predstavnicima gradišćanskih Hrvata. To je u okviru tradicionalno odličnih odnosa između Hrvatske i Austrije. Austrija je najveći investitor u Republici Hrvatskoj. Razgovarat ćemo sigurno o temi regije. Jedna tema koja nas naročito interesira je i ratifikacija našeg pristupnog ugovora u austrijskom parlamentu, za što se nadamo da će se dogoditi relativno brzo. Zanima nas i teme vezane uz promjene ili najavljene promjene u statusu nacionalnih manjina, naročito hrvatske nacionalne manjine u Austriji. Razgovarat ćemo i o gradišćanskim Hrvatima, koje naročito brinu te promjene vezane za zakon, odnosno položaj nacionalnih manjina i zakonsku regulativu i eventualnu promjenu zakonske regulative vezanu na to. Obrazovanje, vrlo važna komponenta, naročito obrazovanje na hrvatskom jeziku i obrazovanje u hrvatskom jeziku. Dakle, se ljudi obrazuju da uče hrvatski, imaju mogućnost učiti hrvatski. Tu je i važna komponenta općenito, a i u slučaju gradišćanskih Hrvata kulturna suradnja i proširenje kulturne suradnje. Postoji i jedna inicijativa da se povodom ratifikacije našeg pristupnog ugovora u Austrijskom parlamentu održi takozvani Hrvatski dan. Dakle, malo šire se govori o Hrvatskoj i najavljeni su i posjeti i susreti na parlamentarnoj razini, što mislim da je u razdoblju, uvijek je važno u razdoblju ovog ratifikacijskog procesa, naročito važno jer se sporazum ratificira u parlamentu. Dakle, tu je važno se posvetiti parlamentu. Mi smo u okviru i Ministarstva vanjskih i europskih poslova već održali prvi sastanak u okviru projekta uklanjanja prepreka i poteškoća za investitore u Hrvatskoj. To je jedan širi projekt vlade koji će uključiti 10 ministarstava i gdje se pokušava u različitim dimenzijama i aspektima i regulative i procedure olakšati i pojednostaviti proces investiranja, odnosno sve vezano za uvjete kojima moraju udovoljiti investitori u Hrvatskoj i strani. Naravno, to je i za domaće ima veze, ali za strane u našem slučaju naročito, dakle u slučaju Ministarstva vanjskih i europskih poslova, to je nešto što je također interes za Austriju. Imali smo već neko vrijeme praksu neke vrste edukacije naših mladih diplomata u Austrijskom ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Ponudit ćemo razmjenu diplomata, dakle i naši koji bi se educirali i dodatno obrazovali, naročito vezano za ove nove zadaće u okviru članstva u Europskoj uniji, u Austrijskom ministarstvu, ali ćemo ponuditi i istu takvu edukaciju austrijskih diplomata mladih u našem Ministarstvu vanjskih i europskih poslova na one teme koje bi njima mogle biti tu interesantne, a to je u prvom redu suradnja i komunikacija u regiji.